U Bačkom bregu svratili smo do porodice Ilić, do poznatih tovljača svinja u ovom kraju. U pitanju je porodica koja ovaj posao radi dugi niz godina, koja je ušla u sve pore i tajne ovog nimalo lakog posla, posla koji zna da bude i stresan zbog nestabilnih cena, ali i posla, kad opali zna da napuni i tekako džepove. O ovim ljudima treba uvek govoriti, jer oni traju uprkos svim poteškoćama i pokazuju da ništa ne može da ih spreči da u tovu svinja izdrže i to iz godine u godinu. Evo i nekih akcenata iz razgovora koje smo vodili u familiji Ilić. Pa, danas nije ni toliko lagano se baviti svinjarskom proizvodnjom. Dosta napornog rada, prodaja kad se dođe do finalnog proizvoda je dosta teško, ali ide, ide nekako, radi se, napreduje se, ne nekim krupnim koracima, ali dobro je. U svinja trenutno imamo 23 krmače e, koje se prase, Podmladak kod nekih dvadesetak nazimica koje bi na jesen trebale da se osemene, pripuste i od njih znači celokupnu tu proizvodnju prasadi i nešto u to. Veći deo proizvodnja prasadi, a manji deo tov svinja. Danas je zadovoljavajuća cena, neka od sada trenutno, negde oko 240-50 dinara za prasad, ovaj, što je sasvim, sasvim e, pristojna cena, dok recimo do pre dva meseca je cena bila i preko 300 dinara, koja nije bila realna. I prošle godine kada smo prodavali prasad po 140-150 dinara, isto tako nije realno ali znači na nekih 220 do 40 dinara bi pristali uvek. Pa sad zavisi kako gde, ali nama, što se nas tiče ovog našeg terena i nas samih, recimo nama dosta škripi veterinarska zaštita. Nemamo neke veterinare koji ovaj, su, ba, da kažem, raspoloženi za za, nemaju sluha i za neko lečenje i savjetovanje i to. Prodaja na ovom terenu dosta škripi. Snalazimo se kako gde, ono što kaže ko da veću cenu, za toga, za toga radimo, ali generalno to, to su i najveći problemi. Fali nam neka, da kažem, zadruga, organizam otkup. Recimo, ZZ Bezdan Matijević otkupljuje prasad, kad otkupljuje, onda to ide diktira cenu i uzima redovno. Ali sad već recimo dva mjeseca nema otkup i to za nas predstavlja dosta ovaj veliki problem. Proizvodimo ovaj sami znači celokupnu e, žitarice, kukuruz, ječam, e, soju, e, žito, stočni grašak i jedino kupujemo premikse, sa, tu sarađujemo sa patent komerc trenutno hranom, a ovo ovo ostalo proizvodimo sami, mešamo, imamo mešaonu, skladišta za žitarice i trudimo se da napravimo kvalitetnu hranu. Moje je neko mišljenje je da mi nikad ne možemo napraviti hranu kao što napravi ovaj stočna ova fabrika mešaona, da, ali recimo ovaj hrana je ovaj, dobrog kvaliteta pošto normalno žitarice koje proizvodimo gledamo da budu zdravo zdravo zrno i od toga pravimo sami ovaj hranu. Od gubitaka, gubici su sad recimo dosta da kažem, izraženiji u ovom letnjem ovaj periodu, zato što su ovaj krmače se sad prasile na ovih 30 kusor stepeni, tu smo imali ovaj problema sa prolivom, rešili smo donekle to, ali ovaj, to, su, to su nam najveći gubici. Imamo svog i nerasta i veštačko osemeljavanje, i tu se trudimo da to držimo u kako da kažu, uslovima normalnim kako bi to trebalo i sa samim tim poboljšavanjem uslova e, dobijamo i na kvalitetu i na smanjenju gubitaka. Tovljenici su zadovoljavajuće kvaliteta što govori o tome da recimo imamo već stalne mušterije koje kupuju od nas tovljenike, ali nikad nismo recimo prodavali tovljenike mitro ili tamo dalje da bi ispitali ovaj tačno koja je mesnatost. To bi bilo mislim jako dobra priča pošto tu pored mene ima još ovaj ljudi u selu koji, koji se bave sa svinjarstvom i imaju ovaj određeni broj krmača tako da bi to bila dobra priča, ali ja opet smatram da smo mi i mali smo i sami i udaljeni smo dosta od njih, ali sa nekom, nekim brojem od ne znam, 150-200 tovljenika u turi, vjerujem da bi bili interesantni. Jel' imate toliko da isporučite tržište? Nemamo, trenutno nemamo, kažem radimo, ovaj, skoncentrisali smo se na proizvodnju prasadi, ali u nekoj budućnosti sigurno da bi voleli da imamo skroz zatvoren krug. Da li bi želeli za nekog da radite? Da, želeli bi, normalno ja, da bi. bi uputite svima? Pa, upućujem poziv da ovaj ko misli da, da kako da kažem da ovaj sarađujemo. da sarađuje sa nama da dođe u Bački Breg u selo ako da probamo da napravimo neki dogovor s poslovnu saradnju da proizvodimo prasad za početak za neke tovljače a kasnije u nekoj bliskoj budućnosti i tovljenike. I... Recimo, imate u planu proširenje? Za sada nemamo u planu proširenje. Trenutno smo se bazirali na umatičenje krmača, gdje bi do kraja godine trebalo svih 30 da bude umatičeno i rekonstrukcija postojećih objekata je sad u planu. A za dalje proširenje vidjet ćemo od uslova. Koliko vam znači umatičenje? Sada ulazimo u taj ovaj proces i mislim da bi trebalo da, da to bude ok. Kad neko radi, taj zaslužuje i da ima, ilići imaju što se da zaključiti iz slike koju smo zabeležili. A poruka je odavde kristalno jasna. Radite kao što rade ilići i ne bojte se. Rad u poljoprivredi se uvek isplati, samo što mi ne razumemo ili nećemo da razumemo da je Titovo vreme prošlo i da se mora pa i u poznim godinama raditi na selu kako bi život imao više smisla nego da sedimo i prepričavamo priče od kulina bana.